Ćao ljudi, evo prekidam vas u ovom vlogu, nadam se da uživate. Dakle, ja sada montiram ovaj vlog i skontao sam da nemam puno sadržaja, više sam se posvetio uživanju i plivanju taj dan, a i generalno imam sigurno sat i po vremena snimljenog materijala dok ronim, kako snimam ribice, korale. Uživo je 10 do 12 puta lepše nego na snimku, verujete sami, ali opet snimci su jako dobri, veoma sam zadovoljan. Ali ne želim puno da dosađujem sa tim snimcima, mislim možete gledati ronjenje koliko god hoćete, ali ono najzanimljivije ću staviti u vlogu. Ono što želim da kažem to je da konačno posle 8 meseci ponovo aktiviram moj brand odeće, Evolte brand. Mislim, ne aktiviram ga sve vreme, on živi, plaćam redovno mesečne takse i sve to što treba za održavanje firme, ali sada sam konačno odvojio vreme i napravio novi model majica, samo jedan model i samo u limitiranom broju. Znači, ukupno 50 majica sam napravio i to su prvi put oversize majice, znači one malo veće. I sad ću vam ovde preko ekrana prikazati, od ovog momenta pa nadalje možete poručiti. Savršene su, veoma sam zadovoljan, odrađene su pre par meseci pa sam ih baš dosta testirao. Ima da vam traju 2-3 godine da izgledaju ko nove. Možete otići u opisu klipa na moj sajt, sajt Evolte brenda i poručiti sebi majicu, stiže vam odmah za 2 dana već kod vas, samo na teritoriji Srbije. U opisu tog proizvoda piše više informacije vezano za veličine, postoje 3 veličine i naravno najmanja veličina može da se kupi za devojke, tako da su unisex. Podržite moj kanal, podržite brand i kupite sebi majicu koja će baš dugo da vam traje i nosi tu jednu jasnu poruku koja me vodi kroz ceo svoj život kada su u pitanju treninzi, kada je u pitanju napredak, stisak, gas, trud, hardcore. Ok, idemo u avanturu, idemo na snorkling, lepo je vreme, što znači da će se sve lepo videti i to je to, uživajte. Ok, sad smo imali uvodni deo u brdiću, gde nam je Ozi, naš vodič, objasnio da ćemo sve ići, obići ćemo sva 3 ostrva. Ovdje ćemo prikazati na kraju kako izgledaju ta 3 ostrva, ako nađem možda pokažem i rute. Jako lepo vreme, čista voda, tako da imamo sreće i uživajte u kadrovima. Vidjet ćemo kornjače, vidjet ćemo neke statue podvodne i svašta nešto, tako da let's go! Evo dolazimo do sljedeće lokacije. Kupio sam moj case. Alarm zvoni. Kupio sam moj case za telefon. Ovo stavio oko vrata pod vodom, tako da vidjet ću da napravim nekih vertikalnih, možda i horizontalnih snimaka, pa da vidimo. Evo nas na prelepom ostrvu, ne znam koje ime, ali pokazat ću vam verovatno ovdje na mapi, znači ovo je, pretpostavljam, 2. ostrvo od 3. Ovo je mala pauza, ispijanje pića, kafe, hidriranje. Ja sam neki kikiriki izgrickao i popio kafu. dosta je divlje ostrvo, znači ovdje je plaža i tu ima ovih par štandova za piće i odmah vamo je divljina, znači nema ništa. Idemo dalje, ukrcavanje i zaista lepo ovdje, prelepo, dosta onako za relaks i uživanje što bi se rekao. I don't want. Idemo, posljednja lokacija. Da ronimo. I almost died there. Even I feel asthma.